Glava 29. A ovo su riječi u poslanici koju posla prorok Jeremija iz Jeruzalema, kostatku starješina, zarobljenih i svećenicima i prorocima i svemu narodu što ga preseli na Buhodonozor iz Jeruzalema u Babilon. Pošto otide iz Jeruzalema, car Jehonija i carica, i dvorani i knezovi, judini i jeruzalemski, i drvodjelje i kovači. Po Elazi sinu Safanovu i Gamariji sinu Helcinu, koje sla Sedecija car Judin u Babilon k Nabuhodonozoru caru Babilonskom. I u knjizi govoraše. Ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izrael, svemu roblju koje preselih iz Jeruzalema u Babilon. Gradite kuće i sjedite u njima, sadite vrtove i jedite rod njihov. Ženite se i rađajte sinove i kćeri, i sinove svoje ženite, i kćeri svoje udajite, neka rađaju sinove i kćeri, i množite se tu i ne umanjujte se. I tražite dobro gradu u koji vas preselih, i molite se zanj Gospodu, jer u dobru njegovu bit će vama dobro. Jer ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Nemojte da vas varaju vaši proroci što su među vama i vaši vrači i ne gledajte u sne svoje što sanjate, jer vam oni lažno prorokuju u moje ime, ja ih nijesam poslao, govori Gospod. Jer ovako veli Gospod, kad se navrši u Babilonu 70 godina, pohodit ću vas i izvršit ću vam dobru riječ svoju da ću vas vratiti na ovo mjesto. Jer ja znam misli koje mislim za vas, govori Gospod, misli dobre, a ne zle, da vam dam poslijedak kakav čekate. Tada ćete me prizivati i ići ćete i molit ćete mi se i uslišit ću vas. I tražit ćete me i naći ćete me, kad me potražite svim srcem svojim. I daću vam se da me nađete, govori Gospod, i vratit ću roblje vaše i sabraću vas iz svih naroda i iz svih mjesta u koje sam vas razagnao, govori Gospod, i dovest ću vas opet na mjesto odakle sam vas iselio. Jer rekoste, Gospod nam podiže proroke u Babilonu. Jer ovako veli Gospod za cara koji stoji na prijestolu Davidovu i za sav narod koji stoji u ovom gradu, za braću vašu što ne otidoše s vama u ropstvo. Ovako veli Gospod nad vojskama. Evo ja ću pustiti na njih mač, glad i pomor i učinit ću ih da budu kao smokve rđave koje se ne mogu jesti kako su rđave. I gonit ću ih mačem i glađu i pomorom i učinit ću da se potucaju po svim carstvima zemaljskim da budu uklin i čudo i podsmijeh i rug u svih naroda u koje ih raspršim. Jer ne poslušaše mojih riječi, govori Gospod, kad slah k njima sluge svoje proroke zarana jednako. Ali ne poslušaste, govori Gospod. Slušajte dakle riječ Gospodnju, vi svi zarobljeni koje poslah iz Jeruzalema u Babilon. Ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov za Ahaba sina Kolijina i za Sedeciju sina Mazijina, koji vam prorokuju u moje ime laž. Evo ja ću ih predati u ruke Nabuhodonozoru caru Babilonskom, da ih pobije na vaše oči. I od njih će se uzeti uklin među sve roblje judino što je u Babilonu, te će govoriti. Gospod da učini od tebe kao od Sedecije i kao od Ahaba koje ispeče car Babilonski na ognju. Jer učiniše grdilo u Izraelu čineći preljubu sa ženama bližnjih svojih i govoreći laž na moje ime što im ne zapovjedih. Ja znam to i svjedok sam, govori Gospod. I Semeji iz Nehelama reci govoreći. Ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov govoreći. Što si u svoje ime poslao knjige svemu narodu koji je u Jeruzalemu, i Sofoniji, sinu Mazijinu, svećeniku, i svim svećenicima govoreći. Gospod te postavi svećenikom na mjesto Jojade svećenika, da pazite u domu Gospodnjem na svakoga čovjeka bezumna i koji se gradi prorok, da ih mečeš u tamnicu i uklade. Zašto dakle ne ukori Jeremije Anatočanina koji se gradi prorok među vama? Jer posla k nama u Babilon i poruči, dugo će trajati, gradite kuće i sjedite u njima, i sadite vrtove i jedite rod njihov. I Sofonija svećenik pročita tu knjigu pred prorokom Jeremijom, i dođe riječ Gospodnja Jeremiji govoreći. Pošlji ka svemu roblju i poruči, ovako veli Gospod za Semeju iz Nehelama, što vam prorokuje Semeja, a ja ga ne poslah, i čini da se uzdate u laž. Zato ovako veli Gospod,
Evo ja ću pohoditi semeju Nehelemljanina i sjeme njegovo. Neće od njega niko ostati u ovom narodu, niti će vidjeti dobra što ću ja učiniti narodu svojemu, govori Gospod, jer kaziva odmet od Gospoda.